Lijepi pozdrav svima. Naslov ove lekcije je Uspoređivanje razlomaka jednakih nazivnika. Ovo je gradivo petog razreda, cjeline razlomci. Pa krenimo odmah s jednim primjerom. Imamo razlomke 8 devetina i 5 devetina. Oni imaju jednake nazivnike, to su nazivnici 9. Pitanje je koji od ovih razlomaka je veći. Odgovor potražimo pomoću sličice. Dakle, ispod prvog razlomka nacrtajmo pravokutnik, ispod drugog isto tako pravokutnik jednake veličine i idemo u lijevom pravokutniku obojati 8 devetina, a u desnom njegovih 5 devetina. Kako ću obojati bilo 8 devetina, bilo 5 devetina? Pa prvo ću pogledati nazivnik 9, on mi kaže na koliko jednakih dijelova moram podijeliti lik. Znači, budući da su devetine, dijelimo na 9 jednakih dijelova, a i ovdje su devetine, pa znači da i ovdje dijelimo na 9 jednakih dijelova. Dakle, zbog toga što su jednaki nazivnici, imamo jednake podjele u ovim pravokutnicima, pa onda zato imamo i jednako velike dijelove. Znači, do sad je sve bilo isto. E sad idemo na brojnik. Što nam govori brojnik? Brojnik nam govori koliko dijelova trebamo obojati. Znači, u prvom razlomku bojamo 8 tih jednakih dijelova, a u drugom 5. I sad je pitanje gdje je više obojano. Pa više je obojano u ovom prvom pravokutniku, znači da je ovdje obojani dio veći, a to znači da je i razlomak 8 devetina veći od 5 devetina. Znači, još jednom, kad su nazivnici jednaki, to znači da na jednako mnogo dijelova dijelimo likove, pa su onda ti dijelovi i jednako veliki. I onda nam brojnici kažu koliko gdje treba obojati i tamo gdje je veći brojnik obojat će se više. Znači, taj će razlomak biti i veći. Dakle, od dva razlomka jednakih nazivnika, veći je onaj koji ima veći brojnik. Znači, dovoljno je usporediti brojnike i iz toga zaključujemo koji je razlomak veći. Pa idemo na zadatak, znači umetni znak manje, veće ili jednako. U A zadatku imamo 8 petina i 11 petina, nazivnici su jednaki, 5 i 5, pa nam brojnici kažu koji je veći. 11 je veći od 8, pa je 11 petina veći od 8 petina, odnosno 8 petina je manji od 11 petina. B zadatak, 13 dvadesetina i 11 dvadesetina, nazivnici su jednaki, a 13 je veći od 11, pa je 13 dvadesetina veće od 11 dvadesetina. C zadatak, imamo 101 devedesetinu i 83 devedesetine, nazivnici su jednaki, pa po brojnicima vidimo koji je veći, 101 je veći od 83, pa je prvi razlomak veći od drugoga. D zadatak, imamo 6,3 petine i 6,1 petina. Ovo više nisu razlomci, ovo su mješoviti brojevi, međutim ako smo razumjeli ovo gradivo malo prije, onda ćemo i ovdje lako zaključiti koji je broj veći. Pa ajmo se pomoću sličica ovo predočiti. Kako ću predočiti 6,3 petine pravokutnika, a kako 6,1 petinu pravokutnika? Pa prvo gledamo cijeli dio. Znači, ovaj 6,3 kaže nam da ćemo imati 6,3 pravokutnika obojano, a i u desnom imamo 6,3, znači jednako mnogo cijelih, pa ćemo imati i jednako mnogo cijelih pravokutnika obojano. Sad nam preostaje da ovdje lijevo obojamo još 3 petine pravokutnika, a desno 1 petinu. U oba slučaja moramo si docrtati još po jedan pravokutnik i sad idemo na to bojanje. Nazivnik 5 nam kaže da ćemo dijeliti na 5 jednakih dijelova, a i ovdje je nazivnik 5, znači i ovdje dijelimo jednako. Znači, do sad nam je sve bilo isto, zato što su i cijeli dijelovi jednaki i nazivnici jednaki. E sad dolazimo do ovih različitih brojnika. Što nam oni kažu? Ovdje brojnik 3 kaže oboji 3 dijela, a brojnik 1 kaže oboji 1 dio. I gdje je onda više obojano? Pa tu gdje smo obojali ova 3 dijela. Znači, ovo lijevo je veće od ovog desno, odnosno 6,3 petine je veće od 6,1 petina. Znači, ako mješoviti brojevi imaju jednake cijele dijelove, to znači da imaju jednako mnogo cijelih obojanih, i ako imaju jednake nazivnike, a to znači da ovaj zadnji dijelimo na isti način, e onda nam brojnici govore koji od tih mješovitih brojeva je veći. Onaj koji ima veći brojnik, taj će mješoviti broj biti veći. Dakle, ako su cijeli dijelovi jednaki i nazivnici jednaki, veći je onaj mješoviti broj koji ima veći brojnik. I to nije teško zapamtiti, dosta je logično. E zadatak, imamo 4,1 osminu i 4,7 osmina, pa
pa lako se vidi 4,4 cijela je jednako, nazivnici 8 i 8 su jednaki, a kad gledamo brojnike 1 je manji od 7, pa je 4,1 osmina manja od 4,7 osmina. F zadatak, sad opet imamo razlomke, 3 desetine i 7 desetina, nazivnici su jednaki, pa po brojnicima vidimo 3 je manji od 7, pa je 3 desetine manje od 7 desetina. G zadatak, imamo 2,7 desetina i 4,1 petinu. E, ovdje imamo dva mješovita broja koja nemaju jednak cijeli dio. Znači ovdje u prvom su 2 cijela, a u drugom su 4 cijela. Ajmo si to pomoću sličica predočiti. Znači u ovom lijevom imam 2 cijela i bit će još nešto, a desno imam 4 cijela i još nešto. E, ovo još nešto u ovom lijevom slučaju će se bojati unutar sljedećeg, znači unutar trećeg paralelograma, a u ovom desnom 4,1 petina imat ćemo sljedeći paralelogram, pa unutar njega će se bojati. I sad, svejedno je što će se bojati u ovim praznim paralelogramima, već odmah sad vidimo koje će biti veće. Pa sveukupno bit će veće ovo na desnoj slici, jer što god je obojala tu na lijevoj slici u ovom lijevom paralelogramu, to nikako ne može biti veće od ova 4 cijela. Znači ovo tu će biti 2 cijela nešto, to će biti manje od 3 cijela, a tu imam više od 4 cijela. Znači ovdje se odmah vidi da je desni broj veći od lijevoga. Još jednom, koji dijelovi nam to govore? Pa ovi cijeli dijelovi, znači 2 cijela i 4 cijela. Ovaj mi kaže imam 2 cijela i nešto sitno, a desni mi kaže 4 cijela i nešto sitno i automatski zaključujem da je desni veći. Bez obzira na to što će biti to sitno, desni će biti veći. Idemo sad i obojati do kraja i lijevu i desnu sliku, evo ovako to izgleda i svejedno je koliko je tu obojano, ovo desno je veće. Dakle, ako cijeli dijelovi nisu jednaki, veći je onaj mješoviti broj koji ima veći cijeli dio. Znači onda po tim cijelim dijelovima odmah vidimo koji je mješoviti broj veći. H zadatak, imamo 6,1 devetinu i broj 7. Ovdje je mješoviti broj i prirodni broj, ali kao i malo prije, idemo prvo pogledati cijele dijelove. Ovdje imamo 6 cijela i nešto sitno, a ovdje imamo 7 cijelih, pa veće je 7 cijelih. Jer bez obzira koliki je ovaj dio 1 devetina, on je manji od jednog cijelog, pa je ovo lijevo sveukupno manje od 7. Znači 6 i još nešto, ali manje od 7. Znači 6,1 devetina je manje od 7. I zadatak imamo 8,1 petinu i 8. Kad gledamo cijele dijelove, 8 cijelih i 8 cijelih je jednako, ali lijevo imamo još nešto, a desno nemamo ništa više. Znači 8 i 8 je jednako, ali tu je još jedna petina pa je to malo veće. To je za tu jednu petinu veće od onog desnog broja. Stoga je 8,1 petina veća od 8. I zadatak 6,3 sedmina i 6,5 sedmina. Cijeli dijelovi 6 cijelih i 6 cijelih su jednaki. Onda gledam nazivnike i oni su jednaki, 7 i 7. I onda po brojnicima vidim koji je veći. 3 je manji od 5, pa je 6,3 sedmine manje od 6,5 sedmina. Evo, nadam se da je ovo bilo jasno. Idemo sad na zadatke za vježbu. Ovo je prvi zadatak za vježbu. Ovdje treba umetnuti znak manje, veće ili jednako. Znači, prepisat ćete ove zadatke na papir i onda umetnuti znak koji ide. A osim ovog prvog zadatka imamo još i drugi zadatak koji je tekstualni. Pa predlažem da sad prvo ove zadatke idete riješiti na papir, a kad ih riješite onda ćete vidjeti moja rješenja i provjeriti da li ste točno riješili. Znači, predlažem da sad prvo vratite video na prvi zadatak koji imate za vježbu, zaustavite video na tom zadatku, riješite to na papir, zatim opet pokrenite video da dođete do ovog drugog zadatka, zaustavite video na tom zadatku, riješite i njega na papir, a kad sve to riješite, nakon toga pokrenite video da vidite i moja rješenja. Pa ajmo, znači sad vratite video na prvi zadatak i krenite na rješavanje zadataka. Zaustavite video sad. I evo nam rješenja. Ovdje je rješenje prvog zadatka. Ako je potrebno, zaustavite video pa uspoređujte moje rješenje sa vašima. Ovdje je rješenje drugog A, opet ako treba zaustavite video. Rješenje drugog B, ako treba zaustavite video. I rješenje drugog C zadatka. U sljedećoj lekciji uspoređivat ćemo razlomke sa brojem 1. To smo već i nekad prije radili kad smo govorili o pravim i nepravim razlomcima, međutim ovdje je dobro prisjetiti se toga. A i rješavat ćemo tekstualne zadatke koji imaju veze sa uspoređivanjem razlomaka i broja 1.
Lijepi pozdrav svima.